Autobusi stižu, navijači izlaze i počinje lom. Horde zla prvo napadaju policiju, a potom sve što im se našlo na putu. Ničim izazvani, jer kako pokazuju nadzorne kamere, prvi su krenuli u obračun. Željko Zadro bio je pred obiteljskom kućom u blizini stadiona. Nije ni znao tko igra, a niti slutio što ga čeka. Oni su potrčali prema nama, neko me udari u leđa, ja sam pao pred njih i oni su me valjda, oni me stampedu ozlijedili, stali šta ja znam i neko me u toj gužvi propucao ovdje. Nisam ja čuo, ja sam mislio da sam zboden nožem ili nešto. Kad sam došao ovdje kod doktora, komerapeljska, nisi zboden, nego si propucao. I više se ja ništa ne, samo znam da me ja susjed onda izvukao. Širokobriježani žele znati tko je pokušao ubiti njihova sumještanina. Žele znati zašto je pokušaj ubojstva Zadre u drugom planu i tragali se za njegovim napadačem. Metak u lijevoj nozi i natkoljenici trebao bi biti više nego dovoljan trag. U fokusu policije za sada je samo Oliver Knezović, koji je pobjegao iz pritvora. I to, kako tvrde očevici, pred nosom pravosudnih policajaca. Javnost i dalje špekulira je li Puljića ubio netko od policajaca ili osumnjičeni Knezović. Mi isto tako intenzivno provjeravamo imovinu bližu daljnju od ove osumnjičene osobe, kao i neke druge mjere radnje koje nisu sada za javnost. Duhovi zbog ovog tragičnog događaja u Bosni i Hercegovini se ne smiruju. Ne bude li opće je mišljenje konkretnih rezultata u istrazi, na jednoj i drugoj strani najavljuju se novi prosvjedi.